Što je test rizika za diabetes? Test rizika za diabetes je brzi pregled kako bi se odredio o riziku diabetesa. Brojni online alati za samocijenjivanje dostupni su osobama koje brinu o svom zdravlju, a takvi se testovi mogu provoditi i u liječničkom uredu. Ovo se ispitivanje sastoji od niza pitanja osmišljenih za identificiranje čimbenika rizika. Dodatni probir kao što je testiranje glukoze u krvi i potpuna medicinska procjena, može se preporučiti osobama čiji odgovori pokazuju da imaju visok rizik od dijabetesa. U testu rizika dijabetesa, ljudi odgovaraju na pitanja o uobičajenim faktorima rizika, uključujući dob, spol, težinu, visinu, obiteljsku povijest i rasnu pozadinu daljnja pitanja određuju razinu aktivnosti ispitanika i mogu postavljati pitanja o simptomima dijabetesa kako bi se vidjelo je li pacijent izložen riziku od nedijagnosticiranog dijabetesa rezultat se izračunava na temelju toga kako osoba odgovara za procjenu rizika dijabetesa ljudi koji izgleda da su pod niskim rizikom za dijabetes prema testu Općenito se savjetuju da održavaju dobre navike i dobivaju redovite liječničke preglede kako bi se bilo koja medicinska pitanja mogla rano identificirati. Osobama s umjerenim rezultatima testa rizika dijabetesa može se reći da promijene navike prehrane i vježbanja, ili da razmotre praćenje od strane liječnika ako ne mogu prilagoditi način života kako bi smanjili riziku dijabetesa. Za rezultate testova visokog rizika može biti potrebno više medicinskih procjena kako bi se vidjelo da li pacijent razvija predijabetes ili dijabetes. Rezultat dodatnog testiranja će odrediti koje korake treba poduzeti. Rastuća zabrinutost zbog diabetesa u ranom 21 stoljeću navela je brojne liječnike da pregledaju pacijente za rizike od diabetesa tijekom godišnjih pregleda. A testovi za testiranje rizika za diabetes također su korišteni u školama kako bi se identificirala djeca kojima je bila potrebna dodatna liječnička pomoć. Uočavanje osoba s rizikom od kroničnih i neizlječivih stanja kao što je dijabetes rano, prije tih stanja, može pomoći u sprečavanju bolesti ili pružiti osobama rani tretman, prije nego bolest uzrokuje nepovratne komplikacije poput oštećenja organa ili živaca samo procjena salatima poput testa rizika za dijabetes može biti vrlo korisna za mnoge pacijente ali važno je biti svjestan da takvi testovi ne zamjenjuju liječničke posjete osobe koje imaju zdravstvenih problema trebaju se obratiti liječniku radi procjene svatko je malo drugačiji i dok takvi testovi mogu identificirati široke statističke rizike, oni nisu prilagođeni pojedincu i moguće je propustiti rizike ili dijagnozu samocjenjivanjem.